Danas je veliki dan za Zrinjski, prva utakmica play-offa konferencijske lige, protivnik ekipa Slovana iz Bratislave. Prije 13 godina Zrinjski i Slovan igrali su u kvalifikacijama za Ligu prvaka. Tada je jedini strelac bio Krešimir Kordić, koji je upravo danas naš gost. Krešimire, mali osvrt na tu utakmicu koja je bila prije 13 godina i veliku pobjedu tada Zrinjsku. Pa to su lijepi trenuci kojih se rado sjetim, zato što smo znali koliko je Slovan tada bio jak, jer je tu, poslije sam saznao, tu je bilo puno igrača koji su igrali godinu dvije prije Ligu prvaka pod imenom Artmedija Petržalka i na kraju smo eto pobijedili, bili smo sretni i imali smo tu nadu pred uzvrat. Na kraju nije bilo ispalo kako smo zamislili, kako smo željeli, jer smo gore izgubili 4-0, iako je na kraju nas dosta ljudi je bilo zadovoljno, jer smo stvarno dobro igrali napadački i eto, na kraju nismo uspjeli, ali ostaje taj žal na kraju. Kada je u pitanju ekipa Slovana, nakon te utakmice nedugo zatim odlaziš u Bratislavu, ekipu Slovana, neki dojmovi iz vremena kada si nastupao za ekipu Slovana? Pa nema sad nešto novo da kažem, što sam već i prije govorio. Vidio sam iznutra kako jedan veći klub funkcionira. Imao sam tu sreću da odmah u prvoj sezoni osvojim dvostruku krunu, što su naravno isto stvari koje ću pamtiti cijeli život, i sretan sam što sam bio dio toga i na kraju su im ostala i prijateljstva koja imam za cijeli život. Ostala su prijateljstva za cijeli život. Ekipa Slovana je u Mostaru, sigurno si kontaktirao neke od ljudi iz Slovana, razgovarao protivniku ekipi Zrinjskog, što oni očekuju, što Slovaci očekuju u duelu koji se igra večeras od 20 sati? Pa naravno da smo u kontaktu, ali ono, ja sam im tu kao domaćin, ali sam rekao da se držimo svega osim taktike, tako da nismo puno pričali ništa, ali danas se to sve zna preko interneta, nema tu velikih tajni. Svi znamo da je Slovan jak, vidjelo se to i prošlu utakmicu kada su bili puno bolji od Olimpijakosa. Tako da nadat je se sportski, sigurno da su oni kvalitetnija ekipa, ali nogomet jeste zanimljiv i Zrinjski tu mora biti izaći sa respektom, ali i respektom prema sebi i pokušat ostvariti što bolji rezultat pred uzvrat. 13 godina je dugo razdoblje, sigurno je momčad Slovana doživjela velike promjene, kao što je i Zrinjski doživio velike promjene kada je u pitanju igrački kadar. Je li netko od igrača iz vremena kada se nastupao za Slovan još i dalje u klubu? Pa je, jedan je tu još Paušek, desni i bočni, tako da čuo sam se i sa njim, poslije ćemo se vidjeti i eto, 13 godina je prošlo, on još igra tamo. Kad sam ja tamo bio, on je bio mlad igrač, imao je 17 ili 18 godina. Sad je to iskusan i eto, vrijeme leti. Kada je u pitanju ekipa Zrinjska, sigurno je veliki uspjeh sami plasman u play-off konferencijske lige. Nakon sjajnih rezultata u Premier lige, Zrinjski je napravio iskorak i kada je u pitanju Europa. Pa je, to je. Ušli smo u taj play-off, što može samo biti poticaj za dalje, i nadam se da će se iz ovoga nešto ostvariti i kroz infrastrukturu, da će klub rasti u svakom segmentu. Postigao si 75 golova u dresu Zrinjskog, u međuvremenu te je prestigao Nemanja Bilbija, zaista koji pruža vrhunske partije u Premier ligi, izjednačio se i sa Satošom Lego Wagnerom kada je u pitanju ljestvica najboljih strijelaca Premier lige, zaista u vrhunskoj formi igra Nemanja Bilbija i sigurno će biti najveća opasnost po Slovana. Pa naravno, Nemanja je najopasniji igrač Zrinjskog i što je pokaziva svakom utakmicom. Nadam se da će i danas biti na visokom nivou na kojem smo ga navikli gledati i da će biti prevaga. Ali mada eto, da bude bilo tko prevaga, pa da uspijemo stvariti dobar rezultat. Danas nas sigurno očekuje odlična atmosfera na stadionu pod Bijelim brijegom, veliki broj gledatelja, tražila se karta više za ovu utakmicu i ti si stigao specijalno iz Zagreba na utakmicu, tako da sigurno očekuješ fantastičnu atmosferu. Je, nadam se da će to biti kao što je bilo prije 13 godina, jer tad se osjetila povezanost između igrača i navijača. Nadam se da će to biti isto i danas, i što se vidjelo i na prošlim utakmicama i po dočeku koji su pripremili, i eto, jedva čekamo tu utakmicu i da krene, i tako da vidjet ćemo sve.